ljudi veliki pozdrav evo jedna kratka i važna tema sa nogu pogotovo za sve početnike u kripto spaceu u kripto svemiru u kripto temama u kripto valutama ovako jedna jako važna stvar danas je jedan moj dragi gledatelj zamalo ostao bez svog kardana i čisto ja kažem ups Čekaj malo čovječe, mi smo malo se po putu pogubili, zaboravili smo da veliki broj ljudi tek ulazi u kriptovalute, u kripto teme, mnogi se previše bave s tim, buliš, beriš, oće vamo, oće tamo i tako dalje i zaboravljamo da veliki broj ljudi ulazi u ovaj kripto svijet sada, upravo da su im ovo prve doticajne točke i da će nažalost mnogi raditi prve početničke greške i da će mnogi ostati bez svega. I zato je nekad potrebno vratiti se korak natrag i iz početka proći neke priče koliko god živciralo one Old time ekipu, old school ekipu u kriptu koji su tu godinama, međutim, evo jutro se pokazalo, mnogi, su za, mnogi mogu ostati zaista u jednom kratkom potezu bez svega. I sada, što je, što je moj dragi gledatelj htio napraviti? On je htio poslati Ada Cardano, je htio poslati sa novčanika, znači Ada sa novčanika na mjenjačnicu odabrao je tamo neku minjašnicu i njemu je neko rekao da treba copy paste adresu i poslati i to je to. Znači, ovaj novčanik, znači na njegovom mobitelu i ovdje imamo mjenjačnicu. I on je tamo odradio copy, došao je vamo. stisnuo je paste i nije mu prošlo. Sva sreća da mu nije prošlo, zato jer, zato jer ovaj volet ima podešenu opciju da prepozna ako je nešto krivo, međutim mnogi nemaju. Mnogi nemaju, mnogi ostanu bez svega jer naprave krive stvari, pošalju preko krive mreže, preko krive adrese i tako dalje. Što se dogodilo ovom gledatelju? On je ovdje stisnuo da želi poslati adu i on je samo kopirao adresu. Nije ni provjerio, znači, taj kardano, bilo koju, možemo pričati o bilo kojoj kriptovaluti, na kojoj mreži ta mjenjašnica podržava primanje te kriptovalute. Vi imate neke kriptovalute koje podržavaju... E, BS, BSC, BEP, BEP 20, pa imate Tron, pa imate ETH, pa imate bilo što, Solana, uh, Polygon, Matic, znači nije bitno sad koja mreža, vi ako šaljete tu neku XY kriptovalutu na tu neku mjenjačnicu. Nije dovoljno nije dovoljno, znači, uh, uh, ako šaljete sa, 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 pardon, sa novčanika na minjačnicu, nije dovoljno samo kopirati adrese i da je to, znači, da je to ADA i da je to ADA sa druge strane. Ili da je to, šaljete BNB i želite primiti BNB. Nije dovoljan potez, mora vam biti isto i kriptovaluta koju šaljete i mreža koju ste odabrali da šaljete. Znači, ako želite primiti BNB i tamo ste stavili BEP, 20 znači ovdje isto morate odabrati BEP 20 da šaljete preko BEP 20. Znači osnove, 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 osnove su nekad jako bitne. Radije pripazite i ako šaljete velike iznose, ako šaljete nekoliko tisuća dolara i tako dalje, uvijek radite dvije transakcije. Prvu transakciju napravite testnu, pošaljite tih kriptovaluta u vrijednosti 1-2 dolara. Kad vidite da je sve stiglo, e onda ponovite transakciju i pošaljite ostalo. I jako važna stavka Jako, jako važna stavka. Ne znam kakve antiviruse imate na vašim računalima, na vašim mobitelima i tako dalje. Malvere ste možda skupili, a da i ne znate. Mnogima se dogodi kad rade copy-paste, kad kopiraju, kad rade paste, da im se tamo pasta ta druga adresa. Tako da nemojte samo napraviti copy-paste refleksno, nego provjerite tu adresu, nećete je vi zapamtiti, nego pogledajte barem zadnja tri slova. Ako tamo piše zadnja, zadnje tri brojka, ako zadnja brojka 568 kad pejstate, provjerite li 568. Mnogima se dogodi ne znaju, imaju malver, copy pastaju krivu adresu, sve uredno pošalju, verificiraju i nikad ne dobiju svoje kriptovalute, pošalju ih na neku drugu adresu. Eto, ako je nekom pomoglo, bit će mi zadovoljstvo, vidimo se u idućem videu.